Izborni legitimitet proizlazi iz volje birača. A koliko god ja o tome ne smijem govoriti, volja birača će na ovim izborima biti potpuno jasna. Zabranili su mi da govorim, zabranili su ne samo meni, zabranili su svim članicama i članovima SDP-a da govore. Desecima tisuća ljudi su zabranili da govore. Ali građanima Republike Hrvatske ne mogu zabraniti niti da misle, niti mogu zabraniti da zaokruže kad za to dođe trenutak. Upravo bi se vratila kratko na tumačenje odluke Šeparovića, danas je direktno obratio vašoj stranci i Milanoviću. No nije i HDZ-u, jeste li vi to rastumačili da HDZ-u kampanje smije spominjati kandidata od strane? Pa, s obzirom na to kako je Šeparović napisao odluku i kako ju tumači, očito je da je u Hrvatskoj nekima dozvoljeno sve, a drugima nije dozvoljeno ništa. I to je u stvari poveznica sa onime što AP ime mu znate i misli kada kaže da postoje dvije Hrvatske. Da, postoje dvije Hrvatske. Jedna, HDZ-ovska, koja može što hoće, a druga, normalna, zemlja ljudi, vrijednih, radnih, poštenih, koja je tu samo da ju ovo prva gazi. E ta Hrvatska, vrijednih, radnih i poštenih ljudi, ustaje. Ustaje već 23. u subotu, u Rijeci, u Splitu, u Zagrebu, u Varaždinu, u Osijeku. I pozivam sve ljude Hrvatske da nam se pridruže ovu subotu i pokažu da im je dosta da ih se gaze, da im je dosta lopovluka, da im je dosta krađe, da im je dosta HDZ-a.